Astroanaliza za nedjelju 21. novembar 2021. Astrolog Nevenka Blažik. Današnji sunčev dan nam počinje sa mjesecom iz blizanaca koji će prvo imati kvadrat sa Neptunom iz riba, pa trigon sa Jupiterom iz vodolije, pa inkunkciju sa Plutonom iz jarca. Od ostalih aspekata danas imamo skladni aspekt sekstila između Merkure i Škorpije i Plutona iz jarca, a sunce se nalazi na posljednjem stepenu znaka Škorpije i najavljuje od sutra nove energije znaka strijelca u kome će biti sve do 21. decembra. Danas puno toga će se dešavati, iako bi trebalo po nekoj navici da bude samo još jedna obična i mirna nedjelja. Mjesečev aspekt sa Neptunom će nas od ranih jutarnjih sati držati u izmaglici, snovi će nas vući da im se vratimo, a misli će nam biti odsutne, konfuzne, emocije blago uznemirene, nijasne želje će nam se vrzmati po srcu, a nećemo biti u mogućnosti odmah da pronađemo način da umirimo toj trnce koje osjećamo ispod kože. Ovo baš i nije povoljan aspekt jer donosi pregršt pogrešno protumačenih signala i izjava. Ovo je aspekt obmana i iluzija, ali više kao neiskusnog mađioničara koji samo pravi nered na pozornici i više tom zbrkom skreće pažnju nego njegovim trikovima. Mjesec posebno kada se nađe u blizancima ima kvadrat sa Neptunom, može da donese i razočarenja u neke ideje i planove koji su nastali upravo zbog pogrešne prezentacije i kasnije realizacije Ovaj aspekt opominje da povedemo računa o svom zdravlju, da zaobilazimo alkohol i da ne budemo sam svoj ljekar i uzmemo neke ljekove na svoju ruku. Na sreću, mjesečev trigon sa Jupiterom iz Vodolije će dosta da nam pomogne da se vratimo u realnost i ispravimo neke krive drine koje su nastale zbog ovog opijajućeg uticaja Neptuna. Mjesec iz blizanaca kada se nađe u trigonu sa Jupiterom iz Vodolije donosi puno kontakata, druženje i izlazaka jer pomaže da se raspoloženje popravi uz dobro društvo, lijepu muziku i prijatnu atmosferu. Puno vijesti posebno od mlađih žena, da li se stara prijateljica, kolegica, a moguće i kontakt sa onima koji žive daleko od nas u inostranstvu. Također ovaj aspekt nam pomaže da obnovimo naše povjerenje u sobstvene vrijednosti, pa tako predstavlja i odličnu inicijalnu kapislu pozitivne energije za sve one koji su pali pod led još prije neki dan, a treba će nam puno pozitivne energije zbog ovog napetog aspekta prilagođavanja između mjeseca i Plutona, jer ova inkonjukcija umije jako da pomrači misli i da probudi puno sumnje i pretjerano analiziranje i gubljenje vremena na nebitne detalje. Također loše utiče na intuiciju, jer daje pogrešne vibracije, posebno one loše, a osjećaj da će nešto ružno da se desi, pa se čovjek smrači prije vremena, a na kraju se ili desi nešto potpuno neočekivano i prijatno ili pak se ne desi ništa od onoga što su mračne misli nam poručivale. Naravno ova kombinacija posebno zbog Merkurovog sekstila sa ovim Plutonom može da nam donese neke ne baš prijatne vijesti, ali problemi koji bi mogli da se razviju zbog toga su rješivi jer upravo aspekt sekstila između Merkure i Škorpije i Plutona iz Jarca nam pomaže da ostvarimo te važne i veće životne promjene jer nam te energije transformišu sve ono loše u dobro, te nam tako daju više snage i izdržljivosti da dođemo do željenog cilja. Danas je 18. lunarni dan pod nazivom Majmuno gledalo Haspide ili Led. Ogledalo kao simbol veoma tačno odražava samu suštinu ovog lunarnog dana. Sve što vam se u ovom danu dešava pokazatelji vaših dijela. 18. lunarni dan nastupa u ulozi ogledala koje odražava stvarnu prirodu, vaše istinsko ja. Ukoliko ste po prirodi dobri, vama se i dešava dobro, ukoliko ste zli, ono se javlja. Pravilno shvatanje događaja u ovom danu omogućava čovjeku da donosi odgovarajuće zaključke. Sve što se sada dešava, dešava se ne zbog kažnjavanja, već da bi čovjek razmislio o vlastitom ponašanju, o crtama svog karaktera i potrudio se da ih promijeni na bolje. Lunarni dan ima energiju koja čini čovjeka pasivnim. Pasivnost se odražava u podržavanju drugih i počinjavanju tuđoj volje. Danas se ne treba predavati iluzijama niskim, podlim instiktima i mračnim mislima. Zapamtite, sve što vam se dešava sami ste izazvali. Nema nikakvih slučajnosti, pogotovo u ovom lunarnom danu. Vi ste to privukli svojim pogledom na svijet, mislima, postupcima, a umijemo da se ljutimo na nekog drugog i da gunđamo. Samo od nas sami zavisi da li ćete biti sretni, uspješni, zdravi, otkrivši i shvativši svoje nedostatke radite na njima. Po poslije izvisnog vremena ogledalo tog lunarnog dana pokazat će vam nastale promjene. Danas su korisna manja samoograničenja. Dobro je otići u saunu ili plivati u vodi. Današnji dan je uspješan za putovanje ne odgovara za odpočinjenje novih poslova, sklapanje braka, razrešenje odnosa, svađe, operacije sa novcem. Ispoljavajte strpljivost i velikodušnost, jer je u ovom danu praktično sve nenormalno, zato budite oprezni, ne budite inicijator skandala. Organi danas su mogračni kanali i mogračna bešika. Ukoliko se tog dana pojave kožna oboljenja ili se iskomplikuju hronična oboljenja, vi ne živite po moralnim zakonima. Korisno je čistiti crijeva. Nedjelje i sunce se povezuju sa krunskom čakrom, pa će tako danas kristal koji će najviše moći da nam pomogne biti spirit kvarc. Danas se preporučuje manje spavati, inače se možete probuditi u slomljenom stanju. Snove koji su se snivali danas treba oslušnuti, oni nosi korisne informacije za nas. Na primjer, san vam može pokazati šta vam smeta u životu ili vam ukazati na sredstvo kojim ćete se izliječiti od bolesti. Tarot karta za nedjelju 21. novembar je sedmica štapova. Sedmica štapova se vezuje za slobodu, nezavisnost, učenje i kreativnost. Ako ste u nekim konfliktima, budite sigurni da ćete iz njih izaći kao pobjednik danas. Stvari će se odvijati na način koji želite. Odlično ćete se osjećati i svi projekti će se kretati zamišljenim smjerom. Nažalost, još uvijek osjećate nedostatak samopouzdanja i sumnjate u vlastite procjene, ali nemojte dozvoliti da vas to pokoleba. Sada je vrijeme da poduzme te akciju uprko strahu ili sumnji koje osjećate. Posao. Ako ste ikada razmišljali o pokretanju vlastitog biznisa, sada je vrijeme da se upustite u ostvarenje tog projekta. Kompetentni ste i sasvim spremni na taj korak. Ako se pak osjećate nesigurnim, radite na tome dok se još na starom radnom mjestu. Tako ćete opuštenije i sigurnije praviti korake do tog ostvarenja. Ljubav, nemojte oklijevati da kažete svom partneru sve što vas muči. Iako vam se čini da nećete naići na razumijevanje, taj razgovor će poboljšati vaš odnos i bit ćete iznenađeni razumijevanjem i podrškom koju će druga strana da pokaže. Ako niste u vezi, sedmica štapova vam govori da ćete danas možda upoznati zanimljivu osobu daleku od običajnih mjesta na koja izlazite, ali ne oklijevajte isprobati nešto novo financije danas je moguć priliv manjeg novca i on će doći potpuno nenadno također danas ćete shvatiti da posjedujete nešto vrijedno za što ste mislili da je gotovo bezvrijedno pripazite ipak kuda ulažete novac zdravlje previše brinete bez ikakvog razloga zdravlje vam je u suštini dobro čak i ako imate neku zdravstvenu poteškoću pozitivnim stavom ćete vidno popraviti situaciju duhovnost Danas se suočavate sa strahovima i borite sa njima. Taj će vam proces mnogo značiti kasnije. Prevazilaženje krutih i ukorijenjenih strahova otvorit će vam potpuno nove vidike i obrazce razmišljanja kao i ponašanja, te ćete tako ojačati svoj karakter. Astrolog Nevenka blažik, treća dimenzija, pretplatite se na naš kanal. Hvala vam!